Idemo na četvrtu raspravu, poštovani kolega Bartulica u ime Kluba zastupnika Domovinskog pokreta, izvolite. Zahvaljujem gospodine predsjedniče, poštovani kolegice i kolege. Nije nikakva tajna da u hrvatskom zdravstvu vlada jedan nered, rekao bih da je situacija svakim danom sve gora i gora i pokušat ću to dakle ukratko opisati neke uzroke ovog stanja i možda predložiti početak izlaska iz ovog stanja. Na već poznatoj famoznoj sjednici Odbora za zdravstvo imao sam priliku, gdje su bili ministri Marić i Beroš zajedno, imao sam priliku postaviti neka pitanja. Ministar Beroš mi je priznao tamo vrlo otvoreno i iskreno i na tome mu zahvaljujem da zapravo nije se za naš zdravstveni sektor uopće reformirao od 90-ih godina i dalje vlada socijalistički pristup gdje država zapravo je veliki poslodavac i kontrolira sve procese. To mi je otvoreno priznao. Dakle, imamo stanje takvo da prije pandemije, dakle prije COVID-a, nastanka ove cijele krize 2020. godine, nedostajalo otprilike 12.000 medicinskih sestara, nedostajalo prije COVID-a. A njihov odlazak je jednostavno nešto što nas mora zabrinjavati, ne samo njihov, nego i odlazak liječnika. Znamo da Hrvatska ulaže veliki novac u školovanje tih ljudi i na kraju isporučuje ih u druge europske zemlje. Dakle, to se mora hitno mijenjati. Ne želimo ovdje uopće na jedan populistički način govoriti, nego predložiti neke konkretne stvari. Dakle, kako početi? Jer vlada očito to odgađa. Nažalost, moram reći, ove sramotne mjere prema djelatnicima u zdravstvu nisu trajno odgođene, dakle ustraje stožer u tome i čujemo da od sljedećeg tjedna će biti svakodnevno testiranje i slično. Dakle, s pravom se ti ljudi bune i Domovinski pokret i apsolutno podržava u tome jer uvjeti rada su ispod svake razine. Što se događa u zdravstvu? Znamo kakve su liste čekanja i slično, ali istovremeno znamo da liječnici koji ne obavljaju primjerice preglede u bolnicama rade u privatnim poliklinikama to popodne. Dakle, iste pacijente koji ne mogu doći na red u bolnici naručuju privatno i tamo obavljaju preglede. I što se događa? Mi koji uplaćujemo u sustav, u HZZO, zapravo često dva puta plaćamo za usluge koje ne možemo konzumirati jer vlada nered. I to nije problem struke, niti vještina liječnika i drugih osoblja koje je na visokoj razini, nego je to problem menadžmenta kako upravljati sa ograničenim resursama. Već dugo upozoravam da nema racionalizacije troškova, ne može doći do toga, svi to želimo, da se smanje rashodi. Ne može se to dogoditi dok se ne uvede tržišni mehanizam u cijelom tom sustavu. Dakle, sve dok HZZO ima monopol, sve dok HZZO umjetno, na umjetan način određuje cijene usluga u bolnicama, imat ćemo ovo stanje. Nagomilavanje dugova, neisplate lijekova i slično. Jednostavno, to je u startu poznato, nećemo izići iz tog začaranog kruga i moramo jednostavno istinu govoriti. Koliko god je možda to teško nekima čuti, moramo reći da reforme su trebali jučer biti pokrenute, a vremena nema. Dakle, prema podacima samo ću navesti u kojoj mjeri nam odlaze ljudi. Dakle, medicinskih sestara samo ove godine prema komori medicinske sestara, Mario Gazić je izjavio nedavno da prima svaki dan zahtjeve za odlazak ljudi. Dakle, već ove godine otprilike 250 zahtjeva. Dakle, ti ljudi koji su na prvim linijama
ovoga svega. I ovaj slogan je jako dobro pogodio zapravo poanta. Od pljeska do pljuske. O tome se radi. Dakle, svi smo pljeskali ljudima koji su hrabro skrbili i njegovali pacijente da danas oni budu na neki način prvi na udaru ovih oštrih mjera i apeliram još jedanput da stožer predomisli to i da odustane od ovih uvjeta rada. Hvala. I molim još jednom da ministar Beroš odgovori. Hvala, je li otkaz lijepo opcija tim ljudima. Hvala.